Pomoć slijepim i slabovidnim osobama. Cenzura na Totalnom. Svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Procjenjuje se da u Hrvatskoj ima više od 6000 slijepih i slabovidnih osoba koji se svaki dan suočavaju s problemima koje to nosi. Dok se ostatak društva tih osoba sjeti samo kad je obilježavanje Dana bijelog štapa, odnosno Dana slijepih i slabovidnih. I tada se govori o problemima pristupačnosti, pokušava senzibilizirati javnost za određene naše probleme, probleme vezane uz obrazovanje, zapošljavanje, pravo na dostojanstven život. Ali zapravo se može činiti da je taj prikaz naših prava drukčiji od ostalih ljudskih prava. Naša ljudska prava se ne razlikuju po ničem od svih od ljudskih prava svih građana. Govori nam Goran Denis Tomašković, voditelj projekta Kad gluhi i slijepi surađuju, onda ih svi razumiju. Također, teško je pratiti medije. Pravo na pristup informacijama kojima se bavi projekt, kad slijepi i gluhi rade zajedno, onda svi razumiju, je ljudsko pravo postavljeno još u općoj deklaraciji Ujedinjenih naroda iz 1948. godine. Pravo na pristup, dakle, kulturnim, umjetničkim sadržajima, na uživanje u njima je ljudsko pravo svih građana, tako i naše pravo. Tako da zapravo ta prava kada mi ne konzumiramo, mi jesmo diskriminirani. Kaže Tomašković. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr. Cenzura na Totalnom svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Vraćamo se u emisiju Cenzura u kojoj dalje razgovaramo o problemima slijepih i slabovidnih. Razgovaramo s Goranom Denisom Tomaškovićem, voditeljem projekta Kad gluhi i slijepi surađuju, onda ih svi razumiju. Kakva je zakonska regulativa koja bi trebala potaknuti javnu televiziju da uključi i slijepe u svoj program? Ovdje recimo što se tiče zakonske regulative za prilagodbu televizijskog programa, samo to što u zakonu HRT-u stoji da će postupno biti prilagođeni audiovizualni sadržaj, nije nikad precizirano ono postupno. Mi nemamo nekakav akcijski plan, podzakonski akt. Zemlje koje su uvodile audio deskripciju za slijepe i prilagodbu za gluhe kroz titel i tumača znakovnog jezika su imale dugogodišnja razdoblja u kojima su jasno definirale etape te prilagodbe. Mi ne očekujemo da će u godinu dana biti prilagođen sav televizijski program i vrlo je teško uopće prilagoditi sav televizijski program. Ali, kažem, mi 4 godine imamo takvu definiciju postupno, a ništa se ne događa. Također, razlikuje se i program za slijepe od onoga za gluhe. Dakle, adekvatna prilagodba programa za gluhe osobe je titl i tumač hrvatskog znakovnog jezika. Trebalo bi biti, ako idemo u potpunosti u prilagodbu gluhih, i jedno i drugo. Jer imamo gluhe osobe od rođenja kojima je hrvatski znakovni jezik materinji i one titel ne mogu pratiti. A i s druge strane pa gluhe osobe koje su tijekom života izgubile njima sluh, njima je titel dovoljan. Kad je u pitanju adekvatna prilagodba za slijepe, trebala bi biti kod stranih sadržaja puna sinkronizacija i kod stranih i kod domaćih audio deskripcija ili narativ, zvučni, dakle, opis, narativni opis scena. Rekao je Tomašković. Glavni je problem taj što se većina toga rješava volonterski kroz udruge, a ne kroz institucije. Kako bi pomogli, i vas molimo da se javite u lokalni volonterski centar ili udrugu kako bi tim osobama pomogli tamo gdje im je pomoći potrebna. Ova emisija dio je projekta Volontiranjem prema društveno i ekonomski snažnim zajednicama, kojeg financiraju Europska unija iz Europskog socijalnog fonda te Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske.
Sadržaj emisije odgovornosti udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus i ne odražava nužno gledišta Europske unije, kao ni Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9.10 i pišite nam na mail cenzuraplus@cenzura.hr.